Danas je također važan dan za Bosnu i Hercegovinu. Komisija je usvojila svoje mišljenje o kandidaturi BiH za članstvo u Uniji, za kojom će slijediti odluka Vijeća. To je jedan od ključnih koraka u našim odnosima koja pokazuje da je Europska unija predana podupiranju ove zemlje u njezinim reformskim procesima, a ključno je sada da se formiraju vlade na svim razinama u Bosni i Hercegovini bez daljnjeg odlaganja. I zašto to kažem? Jer ne možemo nastaviti daljnje korake ako na vlasti nisu sugovornici koji su na to spremni, tako da potičemo sve odgovorne političare u Bosni i Hercegovini da rade na uspostavljanju i formiranju vlade na razne federacije države, obzirom da su u listopadu još održani izbori.